Lijep pozdrav svima. Zadnjih par godina predavač sam na visokim učilištima i tijekom svojih predavanja studentima dajem vježbe temeljene na Debonovom tečaju razmišljanja, zbog toga što je to jedan vrlo moćan alat koji ih može lakše uvesti u nastavu. Tijekom vremena primijetio sam kako jedan dio studenata, bez obzira na objašnjenje, traži dodatna pojašnjenja, pa sam odlučio i na ovaj način snimiti svaku tu pojedinačnu vježbu te prikazati koja je moguća primjena tih vježbi u području prometne kulture i sigurnosti. Inače, Debono kaže kako je zapanjujuće koliko malo pozornosti sustav obrazovanja poklonio umijeću razmišljanja. To se ne odnosi samo na Hrvatsku, nego na cijeli svijet, odnosno da vlada apsolutno uvjerenje da su informacije i inteligencije dostatne, a takav pristup odbacuje u školi 2/3 talenata, a veleučilišta se rješavaju one zadnje trećine. Ono što rijetko ko primjećuje da 90% pogrešaka u razmišljanju nije posljedica je u percepciji, a ne u logici, i da jednostavno bi trebali drugačije ili jasno vidjeti svijet oko sebe kako bi mogli i pravilnije razmišljati, a na osnovu toga i donijeti određene odgovarajuće postupke, odnosno ne bi trebali biti žrtve okolnosti i emocije drugih ljudi, nego bi sami trebali donositi vlastite odluke. Jer učiti razmišljati dopušta da preuzmu nadzor nad svojim životima, i to je ono što je bit, da jednostavno nakon završenog fakulteta studenti koji su došli do te razine jednostavno moraju biti sposobni preuzimati nadzor u svojim životima, a isto tako i preuzimati odgovornost ako će u životu biti odgovorni i za neke druge ljude u svojim organizacijskim jedinicama. Prvi alat koji danas proći se zove PMI. On je znači rekao da se skraćenice lakše pamte. Taj PMI znači plus, to je plus ili pozitivni bodovi, M je minus ili negativni bodovi, a I označava interesantno ili interesantne bodove. Ono što je isto tako zaključio je da je jedan od najvećih nedostataka tradicionalnog načina razmišljanja iz potpora već formalno razmišljanje, odnosno ono što mislimo da je, pokušat ćemo na svaki način u svojim razgovorima i opravdati. Ovaj alat usmjerava pozornost s redom. Prvo se svjesno usmjerava pozornost na pozitivne stvari ili bodove, zatim se na negativne stvari ili bodove, te nakon toga se ostavlja i prostor za neke interesantne stvari ili bodove. Ukupno vježba traje 2 do 3 minute, odnosno za svaku od ovih jednostavno usmjeravanja se ima po 1 minuta. Evo, ja sam za primjer u prometu uzeo javni prijevoz željeznicom, odnosno probao sam izanalizirati kroz alat PMI kako to izgleda javni prijevoz željeznicom, odnosno moje putovanje na posao u danu kad sam pripremao ovu vježbu. Ono što mi je bilo pozitivno je da je uvijek opuštenja vožnja u vlaku nego automobilom, ne mora se razmišljati, upravljati vozilom, jednostavno se stane ili sjedne, doveze se od točke A do točke B. Isto tako je jeftinije kupiti mjesečnu kartu nego trošiti gorivo i održavati taj automobil. Te ono što isto tako mi je bilo ugodno, to je hodanje do željezničkog stajališta i od željezničkog kolodvora do ureda. Ono što su bili negativni bodovi je da se trenutno održava remont na ovoj dionici pruge koju ja koristim za dolazak na posao, pa nema točnog voznog reda, nego već pri samom polasku se razmišlja kad bi se mogao uhvatiti prvi vlak. Zatim ono što je bilo taj dan isto tako primjetno, to je bila gužva
U vlaku sigurno je bilo više od 200 nešto putnika koji su prema mjerama zaštite od COVID-a propisane za putovanje vlakom. I treće, Zagreb glavni kolodvor je sad već pomalo zastario i jednostavno vlak kad stane dosta je daleko od pothodnika, pa mnogi putnici idu preko kolosijeka kako bi stigli što brže do svojih odredišta. Na kraju tu je još ostao i dio sa interesantnim bodovima. Ono što je meni uvijek interesantno je promatrati kako napreduju radovi na remontu i kako jednostavno taj remont se provodi. Isto tako mi je zanimljivo dok čekam vlak promatrati ljude u automobilu na pretrpanoj cesti, odnosno na aveni Bologna, te taj dan kad sam se vozio, jednostavno jesensko jutarnje sunce je bilo još na istoku skroz iznad, odnosno malo iznad pruge i slika je bila jako lijepa. Evo, i to je završena jednostavno primjena alata i prilikom javnog prijevoza željeznicom.